ti ko sam ja? Znam, Todore, kako ne bi znao. Mučite savjest. Stajao vas i tamo i gledao. Nisi se ni pomirio. Kad čovjek učini nešto dobro, to drugim ljudima ništa ne zna. On uvijek nađe način da mi pronaće. Halo, Ranko. Haris ovdje. Mene samo muči, je li to bilo uludo? Jel vidiš da hoće da se osveti? Znaš koji je danas znao? Znam. Čekaj, dječe. Hej! Kamen kad baciš u vodu, nešto se desi. Pojavi se oni krugovi